Pozitivan trend cijepljenja u cijepnim ambulantama u Zagrebačkoj županiji nastavljen je i u prosincu prošle godine kada je cijepljeno 36.012 osoba. Cijepne ambulante uspostavljene su u ispostavama Doma zdravlja Zagrebačke županije 10. lipnja prošle godine a s posljednjim danom 2021. godine u njima je cijepljeno ukupno 111.888 stanovnika Zagrebačke županije. Uz mjesec prosinac, kada je cijepljeno najviše stanovnika, po broju prednjači i studeni kada je cijepljenju pristupilo 35.758 stanovnika. Usporedbe radi u listopadu je cijepljeno 8960, a u lipnju 4055 stanovnika. Naručbe za cijepljenje nisu potrebne, a raspored cijepljenja po ispostavama domova je sljedeći. Ispostava Dugo selo utorkom od 14 do 18 sati te četvrtkom od 9 do 13 sati. Ispostava Ivanić grad utorkom od 9 do 19 te četvrtkom od 8 do 13 sati. Ispostava Jastrebarsko utorkom od 10 do 13 sati te ponedjeljkom, srijedom, četvrtkom i petkom od 14 do 19 sati. Ispostava Samobor od ponedjeljka do petka od 8 do 12 te od 14 do 20 sati. Ispostava Vrbovec utorkom od 13 do 16 te četvrtkom od 11 do 14 sati. Ispostava Velika Gorica ponedjeljkom od 8 do 12 sati, srijedom od 14 do 18 te petkom 8 do 12 sati. Ispostava zaprešić od ponedjeljka do petka od 8 do 12 sati te od 14 do 20 sati. I Ispostava Sveti Ivan Zelina ponedjeljak od 9 do 12 sati, srijedom 14 do 17 te petkom od 14 do 19 sati.